Ovo nije ulična umjetnost. Street art je mnogo više od pošeranih zidova. Urbani umjetnici podlogu za svoje radove pronalaze na ulici. Zidovi, hidranti i stare školske stolice su njihove platforme za rad. Zagreb ima više od 30 uličnih umjetnika koji redovito izlažu svoje radove. Boris Bare najviše voli raditi na ulici i zapuštenim objektima. Meni je ne znam guštvani crtati da to što napravim, znači potom što volim raditi na nekim napuštenim i oronulim stvarima, kao što su i pumpe i ti nekakvi zidovi koje tražim. Pa onda mi je nekako gušt, ne znam, nešto uredi što propada i nekako moj rad, ne znam, i kad ja prolazim po gradu, kad ga vidim, nekako me razveselim. Boris Bare i Miroslav Modul Pletković, veterani hrvatske street art scene, koji se osim street artom bave i kaligrafijom i letteringom, su u studenom prošle godine otvorili prvi street art atelje u Zagrebu pod nazivom Lapo Lapo. Ovdje se mogu naći radovi raznih umjetnika iz hrvatske regije. Studio je preuzeo ulogu platforme za promociju ulične umjetnosti u Zagrebu. Svi su dobrodošli, a ulaz je besplatan. I kako smo ovo otvorili, skužili smo da imamo jednu prostoriju koja je u biti višak. Ne koristimo i onda smo pozvali u biti sve naše prijatelje, sve kolege, umjetnike da ako žele, da mogu tu izložiti u našem ateljevu svoju sliku, što su se u biti 99% svi odazvali i tako onda smo napravili otvorenje, bilo je ludnica i tako da u biti sad u ovom prostoru može se vidjeti skoro cijela zagrebačka, a iz regije imamo dosta umjetnika, tako da onako dosta dobro, ajde, dosta je zagrebačka scena, tako da na jednom mjestu ti možeš pogledati sve naše umjetnike. Studentski centar nedavno je organizirao grafiti radionicu Notus. I grad Zagreb sve više potpomaže razvoj scene ulične umjetnosti. U gradu se sve češće mogu vidjeti murali i različite umjetničke instalacije. Pa jako je dobra, raznolika, ima jako puno mladih i novih umjetnika koji iznenađuju svakim danom. To mi je super što stvarno scena nam je jaka i raznovrsna. Boris Bare je dio kolektiva Pimp My Pump, koji je željezne franceke, gradske pumpe za vodu, učinio modernim simbolom gradu s podršku svih relevantnih institucija. Darth Vader, Gospon Fulir i Homer Simpson samo su neke od novih lica koje su dobili stari hidranti. To je projekt za očuvanje tih starih gradskih pumpi koje su bile zaboravljene i sa ovim intervencijama se vratio neki fokus na njih. Ljudi su počeli primjećivati, surađujemo sa vodovodom, turističkom zajednicom i gradom Zagrebom, gdje smo uspjeli dogovoriti da ih se više ne uklanja, nego čak možda će se koja vratiti nazad. Na uličnu umjetnost neki gledaju kao na vandalizam, izjednačavaju s uličnim grafitima. Da bi se razbile te predrasude, svake godine na drugoj lokaciji održava se muzej ulične umjetnosti. Umjetnici nerijetko sudjeluju u humanitarnim akcijama. Street art može biti i društveno koristan. Može sigurno. To je se pokazalo već više puta od uređenja vrtića, škola. Evo, baš smo ja i Modul sad nedavno humanitarno slikavali Vinogradsku bolnicu. Već je prije tu bila suradnja sa Nazorovom, sa Klajčevom, Gundulićem, sa stomatološkim fakultetom. Znači, to je poprilično društveno korisno. Najslavniji zagrebački zid, onaj u Branimirovoj ulici, dijelom je srušen zbog sigurnosnih razloga. Time je izgubljen dio urbanog identiteta Zagreba. Uličnim umjetnicima sada preostaje pronaći novi prostor kako bi osvježili neki, za sada sivi i bezličan dio Zagreba.